Rukometni klub Spačva i ove godine potpisuje organizaciju 8. otvorenog prvenstva Vukovarsko-srijemske županije u malom nogometu. Turnirske aktivnosti započinju 27. prosinca do kada se i zaprimaju prijave, i to na internetskim stranicama Rukometnog kluba Spačva, kao i u ugostiteljskim objektima Marabu i Vulkan iz Erzdena. Pravo sudjelovanja na turniru imaju samo mlađe dobne kategorije, njih 6, predlimači, limači, početnici, pioniri, kadeti i juniori. Prijavnina iznosi 300 kuna po ekipi. Veteranskog i seniorskog dijela turnira na 8. otvorenom prvenstvu Vukovarsko-srijemske županije, čija će finalna večer biti upriličena 7. siječnja, neće biti.